Recite, izvolite. U srijedu čini se da se ponavlja natječaj za... Javni poziv, javni poziv. Javni poziv. Predsjednik sudovi, stojite pri vašem odabiru prije ili nekog dokumenta toga? Kako mislite o odabiru od prije? Pa gospođa Đurđević je... Pokušali su je uništiti i poniziti, nisu uspjeli, propali su u tom nastojanju, ali neće ona više biti na javnom pozivu. Aj, smirite se, gospodine. Recite. Pa to je javni poziv, jedna protuustavna kategorija, vrlo štetna i neinteligentna u stvari, jer se sad pokazuje da se oni moraju ponavljati. Drugo, meni to onemogućava da se o kandidatu, odnosno o osobi, a to je važna osoba, prethodno na neki način dogovorim, razgovaram sa glavnim dionicima. To je predsjednik najveće stranke, ne premijer, predsjednik najveće stranke, to je HDZ, i neki drugi ljudi u Saboru. Ovako, ako imamo javni poziv, sve što mi preostaje je da s tog javnog poziva odaberem neku osobu. U protivnom, cijeli javni poziv je ruglo. Je li tako? Slažete se. To nema prethodnih dogovora. Još gore od toga, ili jednako loše je da nekome namigujem da se javi pa da ga onda predložim ili da je predložim. Dakle, u politici je potrebna je nekakva inteligencija koja je viša od temperature sobne. Potrebna je. Potrebna. A ovdje... Pa na one koji mijenjaju zakone i koji donose zakone koji su izričito protivni Ustavu, što god o tome rekli pajdaši iz Ustavnog suda, to će neka druga većina u Hrvatski sabor, promijenit će taj zakon, valjda će ga uskladiti sa Ustavom. Ustav je toliko jasan i dosadno je jasan u stvari. Ovo je rađeno zato da bi se ograničilo predsjednika, ne mene. Zakon je donesen za vrijeme Kolinde Grabar-Kitarović, međutim napravljena je šteta. I mi sad imamo nešto što neki zovu ustavna kriza, a ja to zovem kriza legitimiteta. Dakle, osoba koja će sada krpati to mjesto je osoba koja nema nikakav legitimitet. To je neki sudac kojeg su oni dogovorili godišnjem rasporedom rada. To je kao klozet frau. Ispričavam se, ali tako? Dakle, to nije u skladu sa Ustavom. Koliko dugo Mrčela može tako po zakonu? Što se tiče HDZ-a, doživotno, to je rad. Dakle, ja ponavljam još jednom da je HDZ ipak u sukobu interesa. I da se njima tamo kao organizaciji ponovno sudi u drugom stupnju za krivično djelo pljačke države. I nije sve jedno, i nisam ih ja za to optužio niti osudio, to su napravili druge institucije Hrvatske države i njima naravno nikako ne može biti sve jedno tko je na čelu Vrhovnog suda. Ta osoba uvijek može imati nekakav utjecaj. Zato je to problem, dakle HDZ u sukobu interesa. Tako se dogodilo. Ko je mogao misliti da će jedna od najvećih hrvatskih stranaka doći u situaciju da je Hrvatska država proganja radi sistemske pljačke hrvatskih birača, državne imovine. To je dalje na sudu, Vrhovnom sudu, i normalno je kad Plenković i njegovi paše i subaše o tome vječaju da im je to poslovni interes. Ja nemam poslovni interes, moj interes je da to bude stabilna, u smislu stabilna da se može oduprijeti otporima. Kao recimo gospođa Đurđević, da je se ne da zastrašiti, naročito kad se plašiti nema čega. Takvih osoba nema puno, kao što sam i ovdje govorio. Malo dobrih ljudi, malo pravih ljudi, few good men. Znači, vi smatrate da ovdje zapravo po zakonu nema vama dovoljno prostora da biste pokušali postići neki konsenzus unaprijed? Opet mi. Ja nemam problema govoriti pola sata, ali opet ono iz rečenice koje su pažljivo i jasno sročene, vi mi postavljate pod pitanja, a ja mislim da tu pod pitanjima mjesta nema. Sve što sam mislio o tome reći, rekao sam. Recite. Pričekat ćete dakle da se jave kandidati pa da kažete... Šta znam šta će oni? Mislim, evo, pa predsjednik državne izborne komisije, ne, koje ne, dakle tijela koje raspisuje javni poziv, je rekao da to nije ustavna kriza. Da, ali je kriza legitimiteta. Dakle, pajdaši si međusobno rihtaju funkcije, ne. Mislim, dužnost predsjednika pro tempore, VD, kako god hoćete, će obavljati sudac koji je prije 3 dana u Strasburu dobio, ja mislim, ni jedan glas ili 5 glasova od 200 za hrvatskog predstavnika u Europskom sudu za ljudska prava. Bilo je 3 kandidata, pobjedio je profesor Derenčinović, dobio je najviše glasova, druga je bila Lovorka Kušan, dobila je dosta glasova, ali nije prošlo. Možda je zato što je žena. Možda zato što su prve 2 sutkinje bile žene iz hrvatske kvote, možda zato što
ima više žena na tom sudu, sve više i više nego muškaraca, pa sad treba voditi računa o rodnoj ravnopravnosti s ove druge strane. Ne? I na kraju čovjek koji predsjeda GRECO-om, za koji niko u Hrvatskoj nije čuo, ali je u Strasburu već 10 godina dobio 5 glasova od 200. 5 od 200. Mislim, ja sam očekivao da će dobiti 30, recimo. 5, niko nije glasao za njega. I on sad ima legitimitet za voditi Hrvatski Vrhovni sud. Dobro, to je super, očito nekom to odgovara. Dakle, zato ću Ustav izgurat ga ono preko trotoara, samo da nije, da se ne nalazi na putu HDZ-u i dijelu HDZ-a. Mislim, ja sam ovdje danas na poziv nekih HDZ-ovaca, znam ih dosta, ima posebno u ovoj novijoj generaciji političara, ljudi koji su obiteljski HDZ-ovci, nadam se da su to pošteni ljudi, ali ovo staro je pokvareno, to je fermentiralo do kiselosti i truljenja. To ne valja ništa. Posebno ovi koji su se prikrpali HDZ zadnjih 7 godina. Jutro su vas izbjegli susresti, dakle, Kirin i Đakić, oni su očito demonstrativno došli sat ranije da se ne bi susreli. Nisu oni došli demonstrativno, nego u potaji, kao konjokradica. Dakle, oni su tamo došli u 8 sati, vjerojatno direktno sa Šanka. Ne, a ne bi sad oni znali da to nije rekao pravi ratni zapovjednik, kojeg smo razmjenjivali za četničke ubojice, jer smo morali, dakle, Đuro Dečak, a ovi drugi, kako su plesali na grobu Karamarku, tako će i Plenković. Oni su vječni. Gospodin Dešak je rekao da ga je sram što vas nisu dočekali kao predsjednik Republike. Da, ja sam ga probao odgovoriti od te izjave. Ja sam rekao sa šta ćete to. On je inzistirao da ide to reći, rekao. Danas je utakmica hrvatske nogometne reprezentacije. Gledat ćete, što očekujete možda od nje? Uvijek pobjedu. Mi uvijek očekujemo pobjedu. Vidjeli smo kako su neke od prvih utakmica prošle, kako je su neke reprezentacije koje su bile manji favoriti na papiru odigrali sjajno, prema tome nema razloga da Hrvatska protiv Španjolske, koja je dobra, ali nije to ona Španjolska iz 2010. Del Boskova, da im Hrvatska ne uzme mjeru. Skoro smo, kao i Portugal u 2016. To se zaboravlja, dakle Portugal je postao europski prvak 2016. Jučer je ispao od Belgije s kojim je bio potpuno egal, ali Hrvatska je bila bolja od Portugala 2016. godine, tada je Čačić vodio reprezentaciju. Ne? Odlično smo igrali protiv Portugala i... Evo, Perišić, hoće li nedostajati budući da ima... Perišić je jedan najboljih igrača koji Hrvatska ikada imala. Ikad ne cijepio mi da se može skupo stajati. Što se nije cijepio? Da. Evo još jedno aktualno pitanje. USKOK provodi izvide u vojnoj višekatnici na Črnomercu. Vi ste već upozoravali na van troškovničke radove. Bi li trebalo revidirati neke stvari iz ugovora? Ne znam. Ne znam i ne vidim što USKOK tamo ima raditi. Sad bi ja trebao napakirati ministru, dakle, ili prethodnom ministru. Ne znam što USKOK tamo ima raditi. Dakle, to je trebalo biti odavno zatvoreno. Mi previše čekamo neke stvari, ne znam, možda su neki ministri previše oprezni. Daj više podvuci crtu, ako treba potpisati, ja ću ti potpisati. Ne mogu potpisati, ne. Ali koliko već dugo čekamo da se uđe u tu zgradu? USKOK. Ja vjerujem da to onda ako radi USKOK da radi protiv izvođača. Ja mislim da je ministarstvo tu napravilo sve što je trebalo, osim što sada u strahu, ne znam od čega, se ne donosi odluka. Nadam se da će i brodovi koji se grade u Splitskom brodogradilištu isto ima novih troškova i ti novi troškovi uvijek postoje. Pitanje samo je su 10% ili 40%. Ako su 40%, netko je kod sklapanja ugovora i preuzimanja obaveza oštetio. I netko varao na materijalu, mislim, prema tome, sad je USKOK ovdje. Dakle, najbolje da srušimo te nebude. Jeste li kad o tom razgovarali s ministrom obrane? Nije ugovore potpisivao samo Krstičević. Zadnji o opremanju namještajem je potpisivao Banožić. Pa mislim, Banožić je potpisao ugovor za to okrugla zgrada, tako da je namještaj mora biti ručno rađen. Ne možete ga kupiti u IKEA. Ali kažem, ne vidim tu nikakvu odgovornost Banožića. Ja više bih mu ono, da sam mu premijer rekao, daj više to završi. Dakle, trebaš preuzeti odgovornost. Skupi svjedoke, dakle, ne to raditi sam kao Borg grupa u društvu par prijatelja, što je uvijek mutno, prljavo, kriminalno. Posebno ako neki nakon toga odu sa milionima eura nisu imali za ratu leasinga za Škodu, ne. Ali u ovom slučaju bi potaknuo ministra, završi to. Dakle, mora se završiti, treba donijeti odluku. Odluku o brodovima i početak gradnje je donijela moja vlada. Odluku o neboderu, samo odluku Kotromanović. Sad, zašto je tamo baš moralo se graditi neboder, pored onih kućica na uglu koje su visoke 3 pedlja, to ne znam, ali to je pitanje urbanizma i arhitekture. Dobili su dozvolu za to. Prema tome ministru dajem podršku, ali neka više to završi. Sad je USKOK ušao unutra. On će doći Carlo Del Ponte, vjerojatno iz Argentine, ne znam, pa će doći Inkvizicija, Torquemada i
tako dalje. Doviđenja. Hvala.